Sljedeća pojedinačna rasprava poštovana Karolina Vidović Krišto. Dame i gospodo, zamislimo da HRT radi sukladno Zakonu o HRT-u te primjerice počne izvještavati o relevantnim događajima u Hrvatskoj kako to inače i Zakon o HRT-u nalaže. Sve države koje imaju javni medijski servis od ARD-a do BBC-a time jamče objektivnost jer se financiraju kroz javna sredstva i nisu i ne smiju biti podložni interesnim skupinama, već moraju djelovati profesionalno i etično u interesu javnosti. Tko daje pravo HRT-u da uskraćuje hrvatskim građanima ono što imaju Englezi ili Nijemci? Zašto HRT primjerice ne obradi kako se građanima mažu oči s natječajima za zapošljavanje, a onda glasnogovornik vlade Marko Milić SMS-om mimo bilo kojih pravila zapošljava u državne tvrtke? Zašto HRT ne napravi dokumentarni film i istraži privatizaciju INA-e pri kojoj su hrvatski građani oštećeni za milijarde eura i o tome kako korumpiranim strukturama nisu dovoljne ni te milijarde, već su hrvatski građani oštećeni zbog arbitraža s MOL-om za još 300 milijuna eura? Zašto HRT ne istraži čime Ivica Todorić ucjenjuje hrvatsku vladu i pravosuđe da ga ne smiju uhititi? Ili kojom je metodom Plenković prisilio Zlatu Hrvoj Šipek da ne procesuira kriminalni Borg? Isto tako, hrvatski građani imaju pravo znati zašto u Austriji vlada pada zbog korumpiranja medija i anketnih agencija, a bivšem kancelaru prijeti zatvor od 10 godina. Ali u Hrvatskoj Plenković otvoreno korumpira medije i objavljuje lažne ankete koje demoraliziraju hrvatske građane i ubijaju im nadu u bolje sutra. U konačnici, HRT bi trebao hrvatskim gledateljima objasniti koji su uzroci da medicinska sestra, liječnik, policajac ili učitelj zarađuju 3 do 4 puta manje nego u Njemačkoj ili Austriji, dok su mu cijene iste kao u navedenim državama, dapače, često i skuplje. Hrvatska radiotelevizija bi hrvatske gledatelje trebala izvijestiti o radu Državnog sudbenog vijeća koji donosi odluke protiv zakona, protiv hrvatskog ustava i protiv ugovora o Europskoj uniji, jer imenuje kompromitiranog i skandaloznog suca Bruna Kleina za predsjednika Županijskog suda u Splitu, a u tom imenovanju sudjeluju i HDZ i SDP rame uz rame. Suradnja tih dviju stranaka u razaranju Hrvatske putem blokade i deformacije pravosuđa ima svoju tradiciju. Sjetimo se samo imenovanja ustavnih sudaca kada su zajednički imenovali Davorina Mlakara, koji se lažno predstavljao na porti Hypo banke kada je preuzimao proviziju. Svaki građanin bi zbog lažnog predstavljanja završio u zatvoru, ali HDZ i SDP tog čovjeka imenuju u Ustavni sud. Sve navedeno utječe na standard svakog hrvatskog građanina, utječe na sva područja u Hrvatskoj, od predškolskog odgoja do zdravstva, od upravljanja šumama do turizma, od stanja na sveučilištu do stanja u poljoprivredi i u kulturi. Dame i gospodo, zašto HRT ne radi svoj posao kako je to zakonom predviđeno, a hrvatski ga građani plaćaju? Odgovor je vrlo jednostavan. Kontrola medija je preduvjet opstanka korumpirane vlasti. HRT ima ljude koji su profesionalci i koji bi mogli ove zadatke ispuniti, ali profesionalci ne mogu doći do izražaja na HRT-u jer ljudi u vodstvu, ne samo aktualnog, već od skandaloznog i korumpiranog Gorana Radmana, preko nesposobnog i kontroverznog Josipa Popovca, do skandalozne Marije Nemčić, djeluju kao okupatorska sila koja sprječava pravo hrvatske javnosti na istinu. Vi u vodstvu HRT-a doista mislite da će sve ovo proći nekažnjeno i da će hrvatski građani vječito plaćati vlastite zlostavljače? Podsjetit ću vas kako je današnja europska tužiteljica Laura Kovesi, dok je bila državna odvjetnica u Rumunjskoj, uhitila niz medijskih moćnika upravo zbog cenzure i manipulacija kakve vi danas činite. Budite svjesni ove činjenice, jer hrvatski narod jest strpljiv, ali je isto tako žestok u obrani slobodarskih ideja kada ga se ugrozi u elementarnim pravima, a ta prava jesu elementarno ugrožena. Vi iz vodstva HRT-a nemate pravo uskraćivati hrvatskim građanima njihovo pravo na objektivne informacije jer vas oni putem pretplate financiraju. I budite svjesni da ćete zbog ovih prijestupa vrlo skoro morati položiti račune. Nije smiješno. Replika, poštovani Željko Sačić.
Poštovana kolegice Karolina Vidović Krišto, slažem se sa svime što ste rekli. Možda da iznesete jedino, znam da je politički okvir najvažniji da se promijeni stanje, ali šta mislite kako u prvom ili drugom koraku, kako samo pomoć hrvatski narod da si pruži, da zapravo zaustavi ovo zlostavljanje? Ovo je nepodnošljivo stanje za svakog normalnog Hrvata u Hrvatskoj. Što vi mislite, što bi trebalo, šta bi sad, da li je to protest, da li je to neki referendum o ukidanju pretplate, da li je to dnevno kritiziranje tu ovog nedostojnog vodstva koje imamo personificirano za to zlo koje nam serviraju, događaju, izluđuju, peru mozak. Eto, ako možete u minutu. Hvala. Hvala na pitanju. Odgovor je vrlo jednostavan. U uređenim državama prosvjedi imaju smisla jer se tada trese vlada i mora ili napraviti ustupak ili se dogovoriti ili otići s vlasti. U uređenim sustavima ima smisla raditi referendume jer se oni poštuju, ovdje vlada krši zakon. Dakle, kako urediti Hrvatsku radioteleviziju? Jedino i isključivo uređenjem Hrvatske države. Dakle, nikakvi prosvjedi i referendumi ne mogu proći kada vlada krši ustavi zakone. Ne može. Ne možemo očekivati da od onoga tko jest problem, da on bude rješenje problema. Dakle, odgovor je jasan. Na izborima hrvatski građani moraju izaći na izbore i promijeniti odnose u Hrvatskom saboru. Vrijeme je za većinu u Hrvatskom saboru koja će donijeti promjene u ovom društvu, očistiti, doslovno očistiti sve ono što ne valja, počevši od hrvatskog pravosuđa, pa nadolje. Ova parlamentarna većina, kao i ona prethodna, samo radi na razgradnji Hrvatske. To hrvatski građani vide. Kolega Sačić, izvolite. Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege, glavni ravnatelju Hrvatske televizije, do ravnatelju, kolegice, hrvatska javnosti. Evo, već je, puno je sati, 19:34, ali još smo nekako u kondiciji. Ja sam jako nezadovoljan sa vašim radom, sa odnosom Hrvatske televizije, koja u skladu sa hrvatskim zakonom bi trebala biti u funkciji hrvatskog naroda. To je moj dojam i naravno vi se s tim nećete složiti, ali ja ću iskoristiti svaku priliku da vas kritiziram, da vas čak i da vas ono oštro difamiram pred hrvatskom javnošću, jer smatram da ne radite u interesu hrvatskog naroda. Da je vaša misija, znači, zacrtana na dobrobit svih slojeva ovog hrvatskog društva i svih naših ideja, ideologija, politika, gospodarstva, kulture, tradicije, vjere, ali vi to nekakvom nevidljivom rukom politički, mimo zakona, politički, zakon vam kaže da ste samostalna, neovisna i da ste stručno zapravo, da programsko vijeće imate koji program donosi, da ono treba biti izvorište tog smjera koje će široko zahvatiti čitav hrvatski narod i sve narodnosti i, ne znam, manjine, sve druge, da budu ono razmjerno i racionalno sve podjednako zastupljeno u svim segmentima. Ali nekakva nevidljiva ruka, neka politička, vaš steže za vrat i ne da vam tim vašim stručnim, nekakvim objektivnim i očekivanim nastojanjima da zadovoljite cijelo hrvatsko društvo, nego vas stavlja u funkciju najjače političke opcije. I to nije u redu. To je jako loše. To je iznimno i to narod vidi. Pa vidite koje je to nezadovoljstvo. Pa ne može biti da je cijela oporba danas kao da odrežete žiletom, vidjeli ste, svi smo po vama udarali, svi smo vas kritizirali, nismo birali riječi da vam dademo do znanja da svoje nezadovoljstvo da izrazimo na vaš rad, jer vi ste personifikacija, možda vi osobno i niste baš tak sve krivi, ali po zakonu ja vidim da dosta jeste.
da imate vi strašne ovlasti tamo. I zar vam nije palo na pamet, pa nemoguće da svi ti ljudi desno od HDZ-a i desnije i lijevo, da su svi oni u krivu i da oni ono kritiziraju zato jer im se hoće. Pa nije u pitanju jedno gostovanje. U pitanju je jedno sustavno ignoriranje većine hrvatskog naroda i vrijeđanje, ispiranje mozga čak. Ispiranje, znači reću tu grubu riječ, jer onako kako ste se u korona krizi postavili, koji je bio opasnost za hrvatski narod i za hrvatske ljude, ja to ne osporavam, ali kako ste vi izvještavali, to je bilo za zapleta i crijeva. To jedan normalan, običan čovjek, prosječno obrazovan, je vidio da ste vi enormno, enormno pristrani, neobjektivni, da zapravo to je frustrirajuće bilo. Mnogi ljudi su vjerojatno i psihičke smetnje dobili slušajući, gledajući vaše uratke na HTV-u, se budi odgovoran, budi doma, zatvori se u podrum, nemoj nigdje ići, lockdown, i onda dođe potres i onda možemo ići. Onda dođe, nažalost, rat u Ukrajini i onda više ništa. Onda dođu nus pojave, onda dođe bacanje 100, ne znam koliko, 100 tisuća, 200 tisuća cjepiva. Šta sad? Šta sad govorite o tome? 64 miliona, danas smo jutro imali prilike slušati, cjepiva smo donirali, starog cjepiva, ne znam da li je to uopće humano. Staro cijepe u kojem je rok trajanja prošao, smo dali nekakve susjedne zemlje ili zemlje ne znam kakvog svijeta. Što sad o tome ne govorite? Zatim, na televiziju dovodite kriminalce, otvorene, međunarodne krijumčare. Zatim, rodnu ideologiju provodite unatoč zabravi čak interpretativnoj izjavi. Rodno vi nama, djecu, jučer, prekjučer, srtićem, govorite da je... Kolega, pa sram vas bilo, nemojte, srušit ćemo vas kad tad i odgovarat ćete. Evo, imate replika pa možete ostati još malo.